Pozdrav! Evo u današnjem tutorialu ću vam pokazati kako da ubacite sliku u slova u Photoshopu. Znači, napravite novi dokument ili čitate neku sliku. Naprimjer, ja ću sad iću polako, slijedite korake i naučit ćete i nije teško. Samo malo. Slike. Čitaj sliku. Stavimo sliku. Onda idete ovdje slova. Znači povećate vamo gore veličinu slova 200 do 300, sve zavisi koliko vam ima slova. Naprijed ja ću staviti 2 slova, naprijed G. Izaberete malo font koji je da se bolje vidi slika. Znači to i onda umetnete sliku koju hoćete. Hoćete da nađem. Na primjer stavit ćemo ovako. Ako treba povećate, onda idete malo gore potvrdite, idete onda desni klik i Create Clipping Mask. I kao što vidite, znači slika je unutra. Možete je sad pomjerati, kako hoćete da stoji. Naprijed ovako, onda pritisnete Shift i označite ovo dvoje. I slovo i vamo gore sliku koju ste ubacili. I onda desni klik i Convert to Smart Object. Znači sad je to jedna slika. Znači možete pomjerati što hoćete. Znači onda idete pred drugo slovo koje hoćete. Stavit ćemo T. Znači ovako. Onda opet ubacite sliku koju hoćete. Znači ja ću ovu sam mogu zapoznat. Tako. I opet idete desni klik, malo gore potvrdite, desni klip, Create Clipping Mask. Znači ako želite možete pomjerati kako da izgleda. Onda opet malo Shift, spojite Convert to Smart Object i to je znači jedna slika. To je to. Hvala vam na gledanju, preplatite se, komentirajte, lajkajte i još jednom hvala.